Dobro večer, lijep pozdrav svima. Evo, zahvaljujem organizatorima prvo na pozivu za sudjelovanjem na ovom okruglom stolu i uopće na tome što smatraju da projekti na kojima mi radimo mogu poslužiti kao primjeri dobre prakse u zaštiti kulturne baštine, odnosno konkretno ovdje u zaštiti srednjovjekovne feudalne arhitekture. Isto tako, evo samo na početku da kažem da su se mi dogovorili da ću ja predavanje držati na hrvatskom jeziku, pa nadam se da vam to neće biti problem. Ako nešto ne razumijete, slobodno me prekinite, pa ćemo pojasniti onda. Dakle, govorit ću o iskustvima našim u obnovi srednjovjekovne feudalne arhitekture, srednjovjekovnih feudalnih utvrda na području Istarskog poluotoka, odnosno onog dijela koji se nalazi u današnjoj Republici Hrvatskoj. Slično kao i u drugim dijelovima Europe gdje je feudalni društveni sustav obilježio srednjovjekovno razdoblje, tako i u Istri imamo veliki broj srednjovjekovnih feudalnih utvrda. One su skromne, ovako skromne veličine, skromnog oblikovanja, zapravo sukladno onome kakva je bila važnost njihovih vlasnika. Uglavnom su skoncentrirane u ovom središnjem istočnom dijelu poluotoka, dakle podalje od ovih urbanih središta koje su se nalazila uz zapadnu istarsku obalu. Karakteristični su za period negdje od 11. do početka 17. stoljeća, s tim da te najranije strukture zapravo danas više nisu lako prepoznatljive na terenu i uglavnom ono što vidimo datira negdje tamo od kraja 13. do početka 17. stoljeća, kada su one dobrim dijelom, veliki broj njih je tada napušten i tada zapravo počinje proces njihovog postupnog propadanja. Jedino one utvrde koje su bile izgrađene u urbanim ili poluurbanim sredinama, poput ovih ovdje koje vidimo, dakle u Kršanu, Pazinu i Svetvinčentu, su kontinuirano korištene sve od 20. stoljeća, s tim da je Pazinska utvrda, dakle, se i dan danas koristi, dok su ove druge dvije korištene do Drugog svjetskog rata, kada su napuštene i kada zapravo i one postupno počinju propadati. E sad, ta razlika u tih nekoliko stoljeća, dakle, napuštenosti je dovela do toga da su one koje su ranije napuštene, naravno, u puno lošijem stanju, ove su nešto bolje sačuvane i to nam uvjetuje zapravo pristup obnovi tih utvrda, jer one, dakle, lošije sačuvane, možemo naprosto konzervirati njihovo postojeće stanje i prezentirati ih kao ruševine, dok ovakve utvrde koje su nešto bolje sačuvane nude mogućnost rekonstrukcije, odnosno integralne obnove i davanja nekakvih novih sadržaja njihovim prostorima. Do prije 10 godina vi zapravo u Istri gotovo da nismo imali nikakvih radova na obnovi te vrste spomeničke baštine. Iznimku predstavlja jedino Pazinski kaštel koji je, kao što sam rekao, bio kontinuirano u upotrebi, pa je naprosto kroz održavanje su se obavljali ti radovi njegove obnove i kaštel Morozini Grimani u Svetvinčentu, gdje se tamo krajem 60. početkom 70. godina nešto napravilo, dakle stavljeni su krovovi na kvadratnu kulu, na palaču utvrde, čime je zaustavljeno njihovo daljnje propadanje i krajem 90. godina na tom istom kaštelu se započelo sa radovima obnove na obodnim zidovima. I to je zapravo bilo to. Međutim, prije 10. godina dolazi do jednog tako obrata, možemo reći. Jako puno se počelo raditi na istraživanjima i obnovi takvih objekata i vi danas u Istri, koja je relativno mala regija, zapravo imamo nekakvih više od 10 projekata koji se trenutno odvijaju, dakle, a vezani su uz istraživanje ili obnovu te baštine. Ja ću sad ukratko samo predstaviti neke od tih projekata. Započet ću sa utvrdom Posert, koja se nalazi u ovom sjeveroistočnom dijelu poluotoka u općini Cerovlje. To je utvrda koju se relativno malo znalo. Projekt je pokrenuo 2007. godine, kao što možete vidjeti na ovim fotografijama, iz razloga jer su ostaci te arhitekture bili izrazito ugroženi, zapravo im je prijetilo urušavanje, onako gotovo iz dana u dan. Drugi važan razlog zbog kojeg smo pokrenuli taj projekt je bilo to što do tada nismo imali niti jedan arheološki lokalitet iz perioda razvijenog i kasnog srednjeg vijeka u Istri koji je bio istraživan, pa nas je zapravo i to ponukalo da krenemo sa istraživanjima arheoloških lokaliteta iz tog perioda. Dakle,
Posjet je bio prvi projekt s kojim smo krenuli. Kao što možete vidjeti ovdje na Balvasarovoj grafici, on je već u 17. stoljeću bio ruševina, dakle već sada je bio napušten. Međutim, jako malo smo podataka dobivali iz povijesnih izvora. Iz tog razloga, dakle, su pokrenuta i arheološka istraživanja koja su se pokazala izrazito korisnim i na ovom projektu, ali i na ostalim projektima, jer zapravo kroz njih možemo dobiti podatke o vremenu nastanka određene utvrde, o njezinom razvoju, periodu korištenja, građevinskom razvoju itd., karakteru utvrde itd. Dakle, u pomoću arheoloških istraživanja utvrdili smo da je zapravo utvrda osnovana, utemeljena sredinom 14. stoljeća, koji je jedan manji objekt, da bi kasnije kroz 15. stoljeća zapravo bila formirana u onom obliku kakvog danas prepoznajemo na terenu. U istom tom periodu, tih 10 godina, smo zapravo sa relativno skromnim financijskim sredstvima polako iz godine u godinu jedan po jedan zid utvrde obnavljali i zapravo ovdje možete vidjeti stanje prije i nakon istraživanja i obnove. Dakle, uspjeli smo konzervirati te sačuvane ostatke arhitekture, spriječiti daljnje propadanje, a evo ove godine smo ovako neke minimalne nove konstrukcije zapravo postavili na lokalitet, čime smo pokušali oplemeniti dodatno tu ruševinu, omogućiti posjetiteljima, dakle, ne samo upoznavanje spomenika sa tla, nego mogućnost penjanja na više dijelove tog spomenika, tako da se može popeti na vrh kule, odakle se pruža zapravo pogled na okolicu i zapravo odakle se može upoznati taj kulturni krajolik kojemu sama utvrda pripada. U sljedeća dva tjedna bi trebali zapravo završiti ovaj projekt, ostalo nam je još postavljanje ovih infotabli i ovaj jedan kutak, recimo izletnički, će biti napravljen malo pored utvrde. Prošle godine smo započeli s projektom istraživanja i obnove utvrde u naselju Paz, koje se nalazi svega 4 km udaljeno od Poserta. Za sada smo uspjeli napraviti snimak, arhitektonski snimak postojećeg stanja, napraviti probna arheološka sondiranja koja su nam opet donijela neke nove zanimljive rezultate, ali zajedno s tim pokrećemo zapravo i projekat sa Istarskom županijom, sa općinom Cerovlje i sa Arheološkim muzejem Istre u Puli, kroz koji bi pokušali, dakle, u naselju Paz, koje je onako dosta jedno zanimljivo naselje, jer izgleda gotovo identično kao na onim Valvasorovim crtežima, grafikama iz 17. stoljeća, dakle, malo toga se tamo promijenilo. Pokušat ćemo tamo napraviti jednu arheološku zbirku u kojoj će biti predstavljeni rezultati ovih istraživanja, gdje se možeš upoznati, dakle, sa spomenicima, s povijesću ovog kraja, ali koja bi bila zapravo ishodišna točka za jednu povijesnu tematsku stazu kojom bi se povezali i ostali lokaliteti u okolici. Dakle, na svega nekoliko kvadratnih kilometara mi imamo cijeli niz vrlo zanimljivih lokaliteta, tako da, osim evo spomenutog Poserta, Paza, u Pazu imamo i crku Svetog Vida sa ukrašenu freskama iz 15. stoljeća, tu je Gradinje sa srednjovjekovnom kulom, također sa crkom Svih svetih koja je ukrašena freskama iz romaničkog i gotičkog perioda, pa potom barokni dvorac u Belaju i tako dalje, još cijeli niz lokaliteta u okolici. Na taj način, zapravo, što je cilj svega toga je da se u ovaj, uistinu, jedan pasivan kraj Istre, ali prekrasan kraj Istarskog poluotoka, slabo poznat, pokušaju privući gosti i ljudi iz Istre, ali i svi oni turisti koji se ljeti guraju po plažama uz obalu i po onim gradovima uz obalu, da se bar dio njih pokuša privući ovdje, kako bi i lokalno stanovništvo na kraju krajeva moglo imati nekakvu korist od svega ovoga, zapravo da i oni sami shvate kakva je vrijednost toga što oni imaju, pa će se na taj način zapravo i ti spomenici početi neko sami od sebe i održavati. Jer ono najgore što se može dogoditi sada je da nakon svih ovoga, nakon truda i sredstava koja su uložena u te spomenike, oni ponovno počnu propadati i nestajati. Drugi projekt koji je također već dosta daleko odmaknuo je vezan u srednjovjekovnu utvrdu Petra Pilozu koja se nalazi nedaleko Buzeta. Riječ je o jednoj od najznačajnijih s povijesnog aspekta gledano istarskih utvrda. Nama je isto tako jako zanimljiva s tog istraživačkog aspekta jer je riječ o jednom vrlo slojevitom spomeniku na kojem se onako može lijepo, jedan ogledni primjer zapravo razvoja utvrde od 11. do 17. stoljeća.
Tamo je također napravljen već dosta arheološki, taj lokalitet je već relativno dosta arheološki istražen. I ono što je posebno zanimljivo na Petrafilozi je da je ona, da ima tu vrlo razvijenu arheološku stratigrafiju, lako prepoznatljivu, čitljivu arheološku stratigrafiju koja pokriva period od 11. do 17. stoljeća, a kao što sam rekao, prije nismo imali uopće nikakvih istraživanja arheoloških lokaliteta iz tog perioda, pa nam zapravo Petrafiloza služi kao temelj za istraživanje drugih lokaliteta iz tog perioda. U tih, dakle, 5-6 godina koliko se provodi projekt, zapravo smo za sad uspjeli sanirati najugroženije dijelove te utvrde. Riječ je o palasu i kuli utvrde. Ovo su recimo neki dijelovi, možete vidjeti, ovo je istočni zid palasa. Dakle, ovi dijelovi koji su rekonstruirani na temelju fotografija povijesnih koje smo imali tamo s početka 20. stoljeća. Posebno je bio zahtjevna obnova ovog ovdje zida, dakle južnog zida kule, ovo ovdje je glavna kula utvrde. Bila je zahtjevna zato što je riječ o zidu koji je izgrađen nad liticom koja je visoka nekakvih 20 metara, a koji je bio u izrazito lošem stanju. Evo ovo ovdje stablo je zapravo pridržavalo taj zid da ne padne, ova unutrašnja zida se osipala. I bilo je potrebno postaviti zapravo skelu koja je praktički lebdila na tom liticom koja se nalazi ispod tih, dakle, 20 metara, potom očistiti sav taj urušeni dio tog zida i ponovno ga sanirati. Pritom je bilo potrebno sanirati čak i ovu stijenu na kojoj je zid izgrađen jer je ona bila u lošem stanju, tako da smo morali sidrima je povezivati sa zdravim dijelovima te stijenske mase. Ovo su fotografije od prošle godine, dakle kada je saniran ovaj zapadni plašt utvrde i danas to otprilike, dakle, ovako izgleda. Dakle, konzerviran je ovaj ovdje dio, taj palas i kula. To su evo neke fotografije sad od prije nekoliko dana. Ovdje imamo sreću da surađujemo sa lokalnom zajednicom, lokalnom upravom, dakle gradom Buzetom, koji pokazuje veliki interes za ovaj spomenik, koji i sami ulažu novce u njegovu obnovu i koji su spremni, dakle, preuzeti brigu kasnije o tom spomeniku. Neposredno uz Rovinj nalazi se još jedan vrlo, vrlo zanimljiv i arheološki lokalitet, ali i jedan zanimljiv spomenik. Riječ je o kuli, srednjovjekovnoj kuli Turnina, o kojoj se također vrlo, vrlo malo znalo, dakle, prije naših istraživanja. Ona je do Drugog svjetskog rata bila čak i relativno dobro sačuvana. Ovdje možemo vidjeti fotografije s početka 20. stoljeća. Međutim, zbog jednog ovako bizarnog događaja je srušena. Naime, 1944. godine su partizani nacrtali veliku zvijezdu petokraku preko zidova kule. Njemci su to vidjeli drugi dan, pa su došli i precrtali s kukastim križem tu petokraku. Onda su se partizani ponovno vratili gore i ponovno nacrtali tu zvijezdu, a onda su Njemci valjda izrevoltirani s tim, postavili dinamit i jednostavno sve skupa digli u zrak. I da je to stvarno tako bilo, dobili smo potvrdu na prošlogodišnjim arheološkim istraživanjima kad smo našli, čini mi se, 18 kg, da su rekli, neeksplodiranog dinamita i našli smo, dakle, mjesta gdje je on bio postavljen. Dakle, ovako smo mi zatekli u ovakvom stanju. 2013. smo krenuli s tim projektom. Napravljena su, dakle, ponovno arheološka istraživanja koja su pokazala vrlo zanimljivu jednu stvar, a to je da zapravo najranija faza utvrde datira još iz 9. stoljeća. Dakle, to je vrlo, vrlo rano za utvrde srednjovjekovne. To je period u kojem Franačka zapravo se polako širi, osvaja Istru i ona je vjerojatno izgrađena radi kontrole zapravo ovog područja, jer je Rovinj jedna od gradova koji su činili, ajde, recimo to tako, nekakvu otpor prema novoj vlasti. Kada to već nije samo po sebi jako zanimljivo, ona u krajem 12. ili početkom 13. stoljeća prerasta u nešto što neodoljivo podsjeća na ove donžone koje nalazimo po Engleskoj ili Francuskoj, dakle nešto što nije karakteristično za ova naša ovdje područja i to je jedini primjer takvog objekta koji imamo u Istri, ali i šire. Mi smo već u vremenu, dakle, odradili, kao što vidite ovdje, arheološke istraživanja. Pokazalo se da nije riječ samo o kuli, nego je to cijeli kompleks zapravo koji se prostire oko kule. Polako se čiste, dakle, ta urušenja koja su bila oko zidova, saniraju se ovako ovi
statički najugroženiji dijelovi. Ovako to je recimo izgledalo kad smo raslinje uklonili, kad se raščistilo i sad nakon sanacije tih nekakvih detalja. Koliki je potencijal, dakle ona se isto može prezentirati kao ruševina, ali ona ima izrazito veliki potencijal jer se nalazi neposredno uz praktički najrazvijeniji turistički grad u Hrvatskoj koji posjećuje najveći broj turista i grad Rovinj već radi na takvim projektima, oni biciklističkim stazama povezuju te spomenike srednjovjekovne koji se nalaze u okolici grada, a ovo je svakako jedan od najatraktivnijih, ako ne i najatraktivniji spomenik. Sam po sebi je zanimljiv, ali je zanimljiv zbog toga zapravo jer se odavdje pruža prekrasan pogled na Rovinj i okolicu, jer je naprosto i kad je građena je biran strateški položaj s kojeg se mogu nadzirati svi putevi i kopneni i pomorski koji se, dakle, koji vode prema Rovinju. Evo još samo kratko ću neke druge projekte predstaviti. Ovo je jedan vrlo zanimljiv kaštel. Riječ je o kaštelu Morozini Grimani koji se nalazi u Svetvinčentu. Riječ je o ovom što danas vidimo, jedna renesansna zapravo građevina, zapravo nekakav prijelazni oblik gotičko-renesansne utvrde. Ovo što vidimo ovdje je izgrađeno krajem 15. stoljeća i dodatno još nešto renovirano u 16. krajem 16. stoljeća. To je, kao što sam prije rekao, tu se počelo raditi još tamo krajem 60. pa u 70. godinama, od 90. na ovamo se gotovo kontinuirano nešto radi. Tu u tom periodu su sanirani svi obodni zidovi ove utvrde, sanirane su sve kule, dakle ima tri kule. U ovoj kvadratnoj kuli je, ona je isto prije nekoliko godina, dakle sanirana, unutra su postavljeni međukatne konstrukcije, napravljen jedan dosta ovako atraktivan izložbeni prostor, a trenutno se dakle rade projekti za obnovu ovih zapravo dijelova kompleksa, dakle palače i takozvane zgrade aneksa koji nude i najveće mogućnosti korištenja, tako da bi evo kroz par godina mogli ovdje imati nešto slično kao što smo vidjeli prije na predavanju od kolege što se radi po Austriji, dakle nešto gdje ćemo moći dati nekakav novi sadržaj ovom spomeniku. Ali ovo je posebno zanimljiv primjer zato što vam je Svetvinčento do prije 15. godina bilo jedno izrazito zapušteno mjesto. Ovaj kaštel je služio više manje kao odlagalište otpada za lokalno stanovništvo. Međutim, u međuvremenu se to onako drastično promijenilo, ja ne znam koliko sad ima tu restorana, kafića, lokala oko ovog kaštela, tu je ispred jedan zanimljiv renesansni trg, ali zapravo polako kroz obnovu spomenika je neko i mjesto oživilo, naravno ne možemo reći da je to razlog zašto je mjesto oživilo, tu lokalno stanovništvo ima puno veći utjecaj, međutim ovaj kaštel je postao zapravo središnje mjesto svih zbivanja koje se dešavaju i zapravo je nevjerojatno da tako jedno malo mjesto, tu živi 200-tinjak stanovnika, ne više od toga, koliko se zapravo nekakvih manifestacija ovdje održava, koliko ljudi posjećuje to naselje i zapravo je to, naravno, kroz sve to lokalna zajednica je uvidjela koliko im znači jedan takav spomenik i oni zapravo sad forsiraju projekte, oni pokušavaju nabaviti novce i oni zapravo daju sve od sebe da uspiju neko još više toga napraviti za spomenik i kroz to za svoju zajednicu. U Pazinski kaštel se dakle kontinuirano ulaže, to je najznačajniji istarska utvrda i povijesno gledano najbolje očuvana. Tu se nalaze Etnografski muzej Istre, Muzej grada Pazina, Državni arhiv u Pazinu, dakle ima svoje prostore ovdje i tu se zapravo svake godine država ulaže nekakve novce u obnovu tog spomenika. Ovo isto je jedan zanimljiv primjer, to je dakle utvrda u Kršanu. Ovdje postoji mogućnost, dakle isto tako integralne obnove, ovi prostori se daju iskoristiti, može se dakle staviti krov, međukatne konstrukcije, to bi se dalo nešto napraviti, međutim problem je lokalna zajednica koja ne zna valjda šta bi sa svim tim napravila i zapravo to stoji tako. Propadalo je do prošle godine, onda je Ministarstvo kulture odlučilo da će se bar ovaj dio, dakle taj palas, najveća zgrada kompleksa, da se ona bar stabilizira, da se spriječi daljnje propadanje, tako da je ona statički stabilizirana sa ovim karbonskim vlaknima, kruništa su napravljena, postavljene su konstrukcije koje spriječavaju prodor vlage, ove donje katove koji su nadsvođeni s bačvasnim svodovima, tako da je ona za naredni period osigurana, a sad nadamo se da će u međuvremenu i lokalna samouprava odlučiti što će sa ovim spomenikom. Evo, još ću spomenuti Momjan,
Dakle, i tu se kreće sa nekakvom obnovom. Tu je ponovno problem zapravo ova stijena. Tako da prošle godine su napravljeni projekti, ove godine se kreće sa tim nekim radovima da se stabilizira ta stijenska masa, jer tu svakih par godina se jedan veliki komad te stijene odlomi i zapravo je onda besmisleno gore sanirati zgradu ako nemate dole tlo čvrsto. Tako da će se ove godine krenuti sa sanacijom, dakle, te stijenske mase, a onda će na red doći i sama, sama zgrada. Još je niz tih objekata, dakle, koje nisam spominjao, ima i tu i ovih gradskih bedema koji se obnavljaju, drugih feudalnih utvrda koji se obnavljaju. Ali evo, kao što možete vidjeti, zapravo jako puno toga se nekako desilo u proteklih 10 godina u Istri po pitanju zaštite i obnove feudalnih utvrda. Nije to nekakav bio rezultat nekakvog sustavnog promišljanja i sad smo mi krenuli to sustavno obnavljati, nego je više to spontano došlo. Naprosto našlo se na mjestima, dakle, gdje se odlučivalo o financiranju određenih projekata, su se ljudi našli koji su bili zainteresirani za to, u institucijama koje su mogle provoditi takve projekte se našlo ljudi koji su zainteresirani da ih provode, onda lokalna zajednica nekako se osvijestila o važnosti tih spomenika, pa je tako, recimo, su utvrde ili kašteli, kako ih u Istri zovu, su uvršteni u prioritete zaštite kulturne baštine Istarske županije zajedno sa freskama. Nekoliko vrlo kvalitetnih izvođača građevinskih radova je u međuvremenu stasalo koji mogu izvoditi tako zahtjevne radove, tako da sve to skupa je zapravo doprinijelo tome da se polako započne s tim radovima, a sad je to već neko poprimilo oblik nekog trenda, jer svaka općina bi valjda htjela imati nekakav kaštel kod sebe koji je obnovljen, da oni se mogu s tim hvaliti. Još jedan vrlo važan element u svemu tome je turizam, koji zapravo i pokreće takve projekte, jer ljudi neko vide kroz to da mogu poboljšati, podići kvalitetu svoje turističke ponude, pa je to jedan od dobrih razloga zašto se toliko toga dešava u Istri. U tih 10 godina smo uspjeli, kažem, evo, to dovesti do nekakve razine zadovoljavajuće, dakle, te radove istraživanja i konzervacije, obnove tih spomenika. E sad, pred nama je zapravo izazov upravljanja s tim spomenicima. Sad smo neko došli do toga, kako sad stvari stoje, koliki je interes za takve spomenike, vjerojatno će i tu biti dobrih rezultata, ali evo, to će pokazati narednih nekoliko godina koliko ćemo biti uspješni u tome. Evo, hvala.